Miljana Kulić ide na hospitalizaciju. Marija zbog trudnoće sa zolom donela hitnu odluku. Oglasila se nakon vesti da joj je čerka u drugom stanju. Nakon bekstva iz realitija, Miljana Kulić se vratila u elitu kako bi nastavila takmičenje, ali ovog puta bez svog bivšeg dečka Lazara Čolića Zoli. Ono što je privuklo pažnju javnosti jeste Miljanina izjava da sumnja da je u drugom stanju, te da bi u tom slučaju zadržala Zolinog potomka. Ova vest je izazvala različite reakcije, a oglasila se i Marija Kulić, Miljanina majka, koja nije krila svoje mišljenje o celoj situaciji. Ja ne znam gdje je njoj toliko izvetreo mozak da dozvoli da ima intimne odnose sa čovjekom koji ni jednu devojku nije sačuvao, koji kao najveći debil pravi dete svakoj, polemisalo se o ininoj trudnoći prošle sezoni. On javno priča uvek da ima nezaštićene odnose i to je njemu smešno. Njega nisu naučili da poštuje i ceni ženski rod. Ona deca koja su rasla u domu su vaspitanija i znaju šta su prave vrednosti. Ova je kao neki šumski, divlji čovjek. Za svi znaju da ona njega voli, da bi i želela i volela da živi sa njim, da se uda i da ima još jedno dete u priča Marija i dodaje. I, bez obzira na sve to, nije smjela da dozvoli tako nešto ni pod raznu. Zna da čuva jedno dete bez voca. Pričao joj je psihijatar da bi on vrlo verovatno bio kao njegov otac, da ode kad sazna da mu je devojka trudna. Sve to Miljana zna i ponaša se kao psihički zaostala u razvoju psihičkom. Uvijek kažem, e sada se opametila, uvidjela je sve, neće više dozvoliti takve životne greške i ne. Njoj pamet ne dolazi. Prvo, ona je veliki paničar, ima strahove i ne bi mogla sama da čuva dete. Željko kada je bio beba, ona je non stop proveravala da li diše kad spava. Drugo, moje zdravlje nije sjajno. Kod karcinoma se ne zna da li će i kada da se daleko bilo vrati. Ja ne bih smjela ni slučajno da prihvatim da čuvam decu. Moj suprug također je imao istu bolest, samo za razliku od mene, on nije imao metastaze i ističe potresno kulička i napominjeti. Ja i sa Miljanom, vidite, ne mogu još uvijek da se izborim niti je ona više da ide gde sama mora da vodi brigu o sebi, Npre. Reality. Čim se završi ova sezona, morat će na hospitalizaciju u tu rusku bolnicu da probamo i to ne mogu da razumijem da toliko rizikuje da sebi upropasti život. Uopšte nije preporučivo zbog trombova koje je imala ni porođaj ni kiretaža, niti bilo šta što ima veze sa krvarenjem. Ona još uvijek pije lek za razređivanje krvi. Zna da joj je život visio o koncu. Moli Boga, eto, da je sačuva ovog puta od trunoće, jer ona ne zna šta radi, a ona je bicman je težak psihijatrijski slučaj koji je odavno, odavo ispušten i prepušten u ulici, tako da od takvih treba bežati što dalje zaključuje Marija Kulić za H. Blic!